Ja ću početi sa svoje strane odavdje. Dobro večer, Stipici Kalogjeri. Dobro večer i vama. Stipica Kalogjera, doktor Stipica Kalogjera, no time se niste bavili. Nažalost nisam. Niste, ali vi ste završeni liječnik. Je, završen sam liječnik, ali muzika je bila važnija. Kako se osjećate ovdje sada, večeras? Hvala vam na pitanju, vrlo prijatno, malo je vruće, ali mogu reći da se osjećam kao doma. A zbog čega još? Mislim, zašto kao doma? Pa vidite, ovaj prostor u kojem smo sada nije uvijek bio TV studio. Tu je bila jedna lijepa dvorana za priredbe koju smo zvali Radnjak. Za plese. Radnički dom. Bili su i plesovi, bili su i koncerti i negdje baš 60-ih godina, ove godine koje spominjemo, bilo je u modi kod zagrebačkih maturanata da osim svojih tradicionalnih plesova organiziraju i koncerte zabavne glazbe. I bilo je veliko takmičenje ko će od njih bolji uhvatiti bolja imena. Ko je svirao? Koji orkestri su svirali? Pa bio je orkestar Kalogjera, orkestar Stjepka Mihaljinca, onda bio Stjepko Mihaljinec. Uglavnom to je bio mali sastav. Pjevali su poznati pjevači? Poznati naši pjevači, Ivo Robić, Marko Novosel, Zdenka Vučković i tako dalje. Dakle, s nostalgijom se sjećate onih vremena? Pa znate što, mi smo ovdje skoro noćili. Svaki dan smo skoro svirali, zbog toga kažem da se osjećam kao doma. Vi ste skladatelj, aranžer, to radite već koliko godina? Pa negdje oko 35 godina već. 35 godina, dakle, bavite se tim poslom. Koliko ste skladbi napisali i koliko ste aranžmana napisali? Otprilike, da li znate? Da li želite točan broj? Točan, ili... točan. Točan, insistirate? Da, točno, točno. Čekajte, kako si? Znate na papiriću? Da. Da vidimo točan broj skladbi i aranžmana. 34 000, ne, pardon, ovo je broj ugovora. A broj ugovora, dobro, dobro da nisam vidio koliko. Ne. 85 skladbi i 2983 aranžmana. 2983 aranžmana. Koji vam je, ako možemo tako reći, bio najdraži, s kim vam je najdraže raditi? U početku sam najviše radio za gospodina Tonija Martija. Jer je bilo toliko mnogo ovih zabavnih emisija da je to trebalo napuniti sa programom i sa aranžmanima. Od pjevača sam najviše radio za Olivera, negdje oko 180 aranžmana, ja mislim. To su sve velike brojke. Hvala vam.